eksploziv na napravi koja se nalazi ovdje. I to je ono što mislim da nije se trebalo dogoditi. Dakle, kako je zapovjednik rekao u svojoj izjavi, riječ je o fragmentima na koje se pokazalo tragova eksploziva. To je ono što sam i sada rekao. Dakle, ovdje u ovom trenutku, prema našim saznanjima, nema eksplozivne naprave, ali još ćemo proći dublje u zemlju da ne bi slučajno negdje nešto ostalo. Jesu li ovdje cijelo vrijeme pirotehničari? Jesu, pirotehničari. Ne. Pirotehničari ovdje je MBKO, dakle svi oni relevantni koji mogu utvrditi uz određena mjerenja što se nalazi u kojem trenutku. Dakle, postoji i kerozina i određeni drugi kemijski spojeva i hidrauličnih ulja koji su dovoljno i zapaljive i mogu napraviti možda nekakve probleme ako stvar nije pod kontrolom. Ono što je najbitnije za reći da mehanizacija ovdje prije svega da bi otkopala oko same letjelice i na taj način i ubrzala proces, ali isto tako stvorila sigurnosne pretpostavke da možete prići letjelici kako bi se ona sigurno vadila van. Dakle, nije bager vadio, nego je bager otkopavao oko.